neke mjere, ne znam, konzervacije ili do čega. Nego se jednostavno načelniku sam rekao, da se recimo uklonila ova lađa, dakle ona nije stara 140 godina, pa da bi se eventualno preko nje napravila neka duplo veća u smjeru u kojoj. Jasno, da bude veća. Znači, za dva Markuševcu koji su najteže pogođeni potresom, ne mogu ni zamisliti kako im je kad nisu u svojim domovima nakon što sam vidio oštećenja koja su pretrpili. Ono što im u svakom slučaju mogu obećati, a čuo sam to i od njih, je da bi oni svi htjeli i sami obnavljati ono što trebaju obnoviti, međutim da se riješe kreditne linije s bankama. Do sada je gradska skupština financirala kamatne stope do 2%, a ono što obećajem našim sugrađanima je da ću nakon pobjede u petom mjesecu u potpunosti preuzeti to plaćanje kamata na grad Zagreb, jer za grad Zagreb uz odgovorno upravljanje financijama to ne predstavlja ozbiljan trošak, a našim sugrađanima će sigurno biti od velike koristi. Također smo obišli crkvu koja je pretrpila velika oštećenja, ali smo prošli i kroz gradilište doma za umirovljenike, koji je bio jedan od amandmana Hrvatske demokratske zajednice u prošlom skupštinskom sazivu. Kupujete li vi Bandićeve glasače time što ste jučer rekli da nitko neće ostati bez posla u Hrvatskoj? Kako postavljate? U vrijeme krize razmišljati o tome da se neko pošalje na ulicu nije ljudski. Ono što govorim kroz 4 godine, ne samo jučer, da ću uvesti red u gradskoj upravi, da će pravi ljudi će biti na pravim mjestima, što znači da će uprava biti efikasnija, bolja, da će građan imati jeftiniju i kvalitetniju uslugu. Ljudi